Pregledaj, progledaj. Novi je projekt Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH namijenjen vrtićkoj djeci u dobi od 4 i 5 godina. Poziv je upućen svim javnim i privatnim vrtićima iz Federacije u kojima boravi oko 9000 djece. Sredstva u iznosu od 200.000 maraka izdvojena su iz federalnog proračuna. S obzirom da smo primijetili da djeca, nažalost, do početka škole ne budu detaljno pregledana i tada imamo čest problem da onda ne možemo korigirati one probleme u vidu koje zapravo se pokažu. Mi smo odlučili provesti jedan preventivni screening program za djecu od 4 i 5 godina u Federaciji Bosne i Hercegovine i otići u sve vrtiće. Djeca za koju se utvrdi kako imaju problem s vidom uputit će se na specijalistički pregled, a iskustva iz drugih zemalja pokazala su kako takvih slučajeva bude 1/3 do 1/4. Uz projekt Progledaj, pregledaj, Zavod za javno zdravstvo Federacije BiH provodi i projekt s ciljem promicanja zdravih prehrambenih navika. Cilj je u prehranu vrtićke djece uvrstiti konzumiranje cjelovitih žitarica. Da se u našu prehranu ne jedemo samo bijelo brašno kako je nekako uobičajeno, nego da se više jedu i cjelovite žitarice, ali da se više sami proizvođači proizvode takvi artikala da bi bilo bolje. Prije svega mi sada radimo na osvještavanju roditelja. Djeca jedu što im roditelji daju. Ako djeci dajemo poli salamu, djeca će jest poli salamu, ali ako ih učimo zdravim prehrambenim navikama, pa i mi sami to jedemo, onda će to i djeca usvojiti. U prostorijama Federalnog zavoda za javno zdravstvo u Mostaru trenutačno se radi na izgradnji nove komore za hladni lanac uz postojeće tri. Inače, komore su 1997. godine detaljno obnovljene, a važnost hladnog lanca i šira javnost upoznala je tijekom pandemije.